Dobrodošli na izvlačenje turnira u Paradise City Žepče. Ovo je prva grupa u kojoj će imati tri ekipe. Tu sada izvlačim. Prva ekipa je... Žepče Crew. Idemo dalje. Sljedeća ekipa... Evo je. Targetsu. Idemo, treća ekipa u prvoj skupini. Je. LBG. To je prva skupina. Idemo u drugu skupinu. U koju imamo... Prince, te Pro Boys and domaćina Paradise City. To bi bilo izvlačenje i pozdrav.